Dobar dan svima. Danas smo, nakon što smo svjedočili povijesnom otvaranju LNG terminala u Omišlju na Krku, koji je svojom realizacijom kroz mandat naše prve vlade i sada druge vladi Hrvatsku ucrtao na energetskoj karti Europe sa činjenicom da imamo sada diversificiranu opskrbu plina, ovaj put ukapljeni plin, projekt koji je podržan od brojnih naših partnera, susjeda, koji definitivno mijenja ulogu Hrvatske u, možemo slobodno reći, i europskoj i međunarodnoj energetskoj politici. Ja sam zadovoljan da je taj projekt realiziran, 234 milijuna eura, i veliko mi je zadovoljstvo da se to odvilo baš u mandatu naše vlade, jer su ovaj projekt mnogi željeli realizirati praktički desetljećima. Što se tiče razloga da smo danas sazvali parlamentarnu većinu, to je cijela ova situacija gdje je oporba otišla iz Sabora i time onemogućila Hrvatski sabor da danas izglasa izmjene zakona o obnovi, koji nije mogao biti izglasan zato što nije bilo 76 zastupnika, i time su poslali poruku svim našim ljudima na Banovini, našim ljudima i u Karlovačkoj županiji i Zagrebačkoj županiji, koji nisu dobili zakonski okvir koji je vlada predložila, koji je raspravljen u Hrvatskom saboru, koji je cjelovito obuhvatio potporu onima koji su unesrećeni. Oporba je to također danas, trebam reći, je propustila i glasati za isključivi gospodarski pojas. Dakle, Hrvatski sabor danas nije izglasao niti isključivi gospodarski pojas, važan za zaštitu Jadrana, ja bih rekao političku inicijativu na koju se dugo čekalo, a koju je realizirala naša vlada i koju će izglasati naša parlamentarna većina uskoro. Danas smo u hrvatskoj političkoj kulturi, u radu Hrvatskog sabora, doživjeli potez bez presedana. Potez koji nema nikakve veze sa demokracijom, sa pristojnošću, sa kulturom. Vidjeli smo potez koji ima samo jedan cilj. Cilj je destabilizacija političke scene, cilj je kreiranje kvazi kriza i cilj je proglašavanje nekakvih malih probitaka stranaka koje su mnogi od njih dobili zastupnici prvi put prigodu da budu u Hrvatskom saboru. Sagledati trenutak u kojem se nalazimo, trenutak godinu dana nakon epidemije COVID-19, trenutak drugog razornog potresa u godinu dana i strateško proglašenje IGP-a Jadrana. To je udružena oporba, i sada pazite, od ljevice, dakle recimo SDP-a, krajnje lijevih stranaka, možemo i ovi drugi kako se tamo zovu, pa do nekakve krajnje desnice, Mosta ili Domovinskog pokreta ili malih njihovih podvarijanti, pokazavši jednu neviđenu sinergiju. Dakle, onu istu sinergiju koju su imali lani u predsjedničkim izborima. I upravo zbog toga želim još jednom podcrtati nezrelo, neodgovorno, politikantsko ponašanje cjelokupne oporbe, koristeći situaciju gdje je jedan zastupnik većine u bolnici. I ovo što sam rekao danas na Krku, ponavljam, to nije stvar koja se zaboravlja. To se ne zaboravlja. Oni su ti koji su okrenuli leđa onima koji su nastradali u potresu, oni su ti koji ne žele proglasiti isključivi gospodarski pojas i oni su ti koji ne žele usvojiti nacionalnu razvojnu strategiju. A pritom nisu prstom makli da Hrvatska dobije za idućih 10 godina 24 milijarde eura iz europskih fondova.